Dobar dan svima, danas ću malo govoriti opet o početnim akordima. I uglavnom imao sam jedan upit kako pratiti recimo konkretno neku pjesmu. Znači kada piše u desnoj ruci melodija i iznad te melodije pišu akordi. Znači to su ona slova. Recimo slovo C znači C, e sad ako je veliko slovo znači C dur, ako je malo slovo znači C mol. Znači ta slova označuju akorde. Ta akord se uglavnom svira u lijevoj ruci kao pratnja, a može se svirati u desnoj ako možete recimo svirati melodiju i još pratnju u istoj ruci, što je dosta zahtjevno, ali za početak vam preporučujem da svirate samo melodiju u desnoj ruci kako piše, a u lijevoj ruci svirate pratnju. I sad ću vam u biti pokazati recimo na nekom primjeru jedne pjesme i uglavnom što je jako bitno, ako je veliko slovo C, znači onda je C dur, ako je malo slovo, onda je mol. I onda morate znati od čega se sastoji taj akord. Znači ako je veliko slovo C, C dur, se sastoji od tonova C, E, G. I taj C, G ćete u biti svirati u lijevoj ruci. Ovo je rastavljeno, a ovo je istodobno. I sad recimo možete pogledati, imam tamo lekcije, znači akordi na tonovima. Pa na tonu C i tako na svim bijelim tipkama i od čega se sastoji koji akord, to će vam možda olakšati recimo. Ako ćete imati F mol možda pa da znate od čega se sastoji F mol ili E mol ili G dur ili A dur, znači to je sve tamo imate lijepo objašnjeno pa možete pogledati. Uglavnom evo sad ću ja na jednoj pjesmi recimo Kad si sretan, to svi znate vjerojatno, kako pratiti recimo Kad si sretan. Znači melodiju ako znamo, prvo vježbamo melodiju dok nam nije jako dobro izvedena, recimo. Evo, to je prvi dio. I sada koje ćemo akorde upotrijebiti? Znači, vjerojatno piše iznad, u toj pjesmi iznad tonova, piše recimo C dur i G dur za početak. Znači, ovo što sam sad svirao. Znači, i sada, znači, znamo da su tonovi u C duru C, G, a u G duru znači G, H, D. Imamo samo ta dva akorda. I gledajte sad kako ja recimo to pratim. Znači ako znam dobru melodiju, najjednostavnija pratnja. E sada, da bi to zvučalo malo bolje, znači ja sam sad u lijevoj ruci, ako je četvrtinska mjera, svirao znači cijele note. Znači četvrt obje traje. Prva, druga, treća, četa. Prva, druga, treća, četa. Sada da bi to življe zvučalo, možemo recimo kao dvije polovinke svirati. Znači, prva, druga, treća, četa. Prva, druga, treća, četvrta. Znači, i sad sam recimo krenuo dalje na F dur. I uglavnom malo po malo, znači, pletete mrežu. Znači kao pauka dođe i plete, znači postepeno, znači tako i vi, znači znate prvo C dur, pa znate G dur, pa znate da koliko traje recimo cijela doba, odnosno te tri note su kao cijele dobe, znači četiri doba traju, onda recimo stavimo dvije kao polovinke, po dvije, znači već bolje zvuči i onda recimo možemo staviti kao da su četiri četvrtinke u pratnji. Odnosno ove tri note da sve traju po jednu četvrtinku, znači četiri puta četiri, sad to će ovako zvučiti. Ako hoćete još bolju verziju, onda recimo ja preležem u lijevoj ruci da sviramo razlomljene akorde, ono što sam pokazao u prethodnoj znači lekciji. C, G rastavimo na C, peti prst plus E, G, treći i prvi prst. Znači ovo. Pa
ovaj si glasni, ovaj tiši. Recimo, tako malo po malo, znači, usavršavate, znači, te akorde. To se može i sa manje akorda svirati, i sa više, znači, i znači, bogatija pratnja i manje bogata. Evo ga, sad, ovisi na kakvom ste nivou, ali za početak, evo ga, bitno da znate što znači to slovo, što znači veliko slovo, što znači malo slovo, od čega se sastoji to slovo, to jest taj akord, znači, da li dur kvintakord, da li mol kvintakord, i onda poslije dolaze sedmice, recimo G7, znači. Sad pazite ako dodam još neku sedmicu, ili C7, to sam objašnjavao, znači, u akordima na tonovima, to si možete pogledati, znači C7, pazite sad ovo. Sad vrlo jednostavno, znači, pratnja, ali zvuči jako u biti komplicirano, zato što sam sad brzo svirao. Ako svirate jako polagano, znači, ja vam predlažem da vježbate jako polagano. Znači, samo razlomite, recimo, akord C. Znači, dolje, gore, ruka ide. Samo to vježbate. Nakon toga, samo G dur, nađite gdje je trojzvuk G. HD, znači, razlomite ga, isti prstomet. Uglavnom je svugdje isti prstomet. Znači, ako ne koristite neke sedmice. Znači, i onda vježbate samo GHD. I onda se vrati opet na C. I onda, recimo, jako je bitno pogledati koje ćete akorde koristiti u pjesmi. Stavite na papir C, F, G. I recimo, ja sam još sad koristio, recimo, D mol, znači D, F, A, možda G7. Iako ne morate sad za početak, znači samo osnovne akorde stavite C, F, G i eventualno D mol. I onda će vam biti lakše, znači, ako znate koje ste koristili akorde, ima i A mol, znači C dur, F dur, G dur, D mol i A mol. Da idem još jednom odsvirati da malo pratite, znači da osvijestimo koji su biti akorde, znači C dur, G dur, C dur će opet biti, tu sad mogu sedmicu sisti, i onda idem na F dur, C, A mol, D mol, G dur, znači C dur, F dur, G dur, D mol, A mol. Znači imate pet akorda i onda će jako dobro biti zvučati ako imate tih pet akorda. Znači C dur, F dur, G dur, D mol, A mol. Pet akorda i sve je isti prstomet. Pazite, C, E, G. D mol koristimo. F dur. G dur. A mol. To, pazite, samo pomičem po bijelim tipkama istu poziciju. Znači, vrlo jednostavno biti ovo svirati. Sad sam vam dao jedan primjer. Iako ovo sa pet akorda je već dosta komplicirano biti. Obično se svira u pjesme možda sa dva akorda ili sa tri. C, F i G ili samo C, G. Znači, u jednom primjeru sam tamo pokazio pjesmu sa dva akorda samo. Tako da je ovo već dosta bogato. Znači, ako ovo možete svirati, to je već
dosta dobro, znači možete pratiti jako puno pjesama, evo ga. I znači na taj način vježbajte prvo melodiju da jako dobro znate odsvirati, onda vježbajte samo lijevu ruku, znači jako polako ovako. Osvijestite da je ovaj donji ton glasni, ova dva da su tiša i znači na ovaj se više naslonite da bude glasnije, a tu se kao malo više odbite prema gore i onda tako pokušavajte spajati. I u laganom, znači po laganom tempu, znači to vježbajte i onda ćete postepeno dobiti brži tempo i bit će to jako dobro. Evo, nadam se da sam vam malo pomogao. Hvala vam puno na pozornosti i lijep pozdrav.